i da je duboko ukorijenjen njen stav, koji se u biti svodi na osobni stav predsjednika Putina o tome da ispravlja greške slabih ruskih lidera, kako on to tako vidi, prije njega. To je bit svega ovoga što se događa, da bismo razumjeli zašto se uopće događa. Ako to ne razumijemo, onda ne vidimo što je cilj cijele ove operacije. I zbog toga se njen kraj ne nazire u ovom trenutku. S druge strane, postoji ozbiljan sukob, ja bih rekao puno više sukob nego suradnje između Kine i Amerike. I Amerika je prije više od godinu i pol dana, sad će biti skoro dvije godine, donijela svoj Inflation Reduction Act kao mehanizam protekcionizma, bez presedana. Štiteći se od Kine, usput se zaštitila i od drugih. I Europska unija praktički godinu i pol dana radi na tome kako da ublaži negativne efekte za svoje velike izvoznike u Sjedinjene Američke Države, ovakvoga akta u kojem, kad se malo dijalog između SAD-a i Europske unije počeo voditi o detaljima, je došao do toga, možda smo bili malo prebrzi, možda nismo mislili na posljedice prema svima, ali tako se dogodilo. I u tim okolnostima, plus ovog rata koji postoji između Izraela i Hamasa na Bliskom istoku, nakon 7. listopada, nakon prijetnji o mogućoj regionalnoj eskalaciji, nakon ovih zadnjih prijetnji Hezbolaha, ne samo prema Izraelu, nego prema jednoj od članica Europske unije kao što je Cipar, imamo izrazito kompleksnu međunarodnu sigurnosnu situaciju koja dovodi i do povezanosti te situacije sa poticajem manjim ili većim za daljnjim nezakonitim migracijama. Znamo da su nezakonite migracije razlog najvećih političkih, strukturnih, tektonskih promjena na europskim zemljama, europskom kontinentu od 2015. do danas. Da nije bilo velike te migrantske krize, nije realno da bi rezultati u prvom krugu francuskih izbora bili ovakvi kakvi jesu, nije realno da bi alternativa za Njemačku bila druga uvjerljivo na europskim izborima u Njemačkoj, nije realno da bi u mnogim članicama Europske unije politička arhitektura izgledala danas ovako, da nije bilo toga prije nešto manje od 10 godina. To su elementi koje moramo uzeti u obzir i koji utječu na nas, na naše gospodarstvo, pa i na naš proračun. Koji je odgovor država članica NATO-a, Europske unije na sve ovo? Renesansa ogromnih investicija u obranu. Što su veće investicije u obranu, to je pritisak na proračune, pa i na pozicioniranje proračuna, one okvire o deficitu od 3%, sve teže. Europska komisija u ovom zadnjem svom izvješću otvorila proceduru prekomjernog proračunskog manjka za nekoliko zemalja, velikih zemalja, za Francusku, za Italiju, za Poljsku. Pogledajte usporedno s time njihove povećane investicije na obranu i vidjet ćete da je gotovo nemoguće imati enormna ulaganja u obrambeni sektor, puno veća nego što je to bilo tko planirao zbog ovakvih okolnosti, a ostati u okviru ekonomske i financijske discipline koja se očekuje od država članica. I to je trenutno ozbiljan problem s kojim se suočava. Posljedice su naravno velike i tome se moraju prilagođavati i hrvatski izvoznici. Iz ovoga što sam ja vidio danas i s obzirom na vaše brojeve i rezultate i na značaj koji imate za hrvatsko gospodarstvo od više od 50% zaposlenih, 66% investicija, 77% ulaganja, 57% dobiti, vi ste kičma hrvatske ekonomije i hrvatskog gospodarstva. I zato je s aspekta države, vlade, kao nas, koji smo tu da vam stvorimo dobar okvir, cilj da nastavimo raditi ovo što smo radili do sada, u ova dva mandata, ali sada u malo drukčijem kontekstu, imamo više iskustva, imamo više kriznih upravljanja, po meni na jako dobar način riješen za hrvatske gospodarske subjekte i za hrvatske građane i u promijenjenom međunarodnom položaju Hrvatske. Ako rezimiram pravce djelovanja u proteklih nekoliko godina, oni su imali dva sidra. Sidro je bilo eurozona, sidro je bilo Schengen, pa povrh toga Europski stabilizacijski mehanizam i OECD, koji će doći, dakle, jedina organizacija gdje još moramo ući kao zemlja.
je ostala organizacija za ekonomsku suradnju i razvoj, globalna organizacija, što je također vrlo bitno. I taj proces će prema onome što sad radimo, a trenutno smo otprilike od tih 25 područja kojima se vode posebni razgovori, skupine, vrlo tjesan dijalog različitih aktera sa tajništvom OECD-a, mi smo 14 od 25 riješili, riješit ćemo i ovih drugih 11. OECD će u rujnu 2025. izaći sa svojim drugim ekonomskim pregledom Hrvatske, za koje ćemo mi učiniti sve da bude pozitivan kao što je bio ovaj prošloga rujna, i onda bi se u tehničkom smislu i zadnjih formalnih političkih i pravnih odluka taj proces okončao negdje na proljeće 2026.